Upravljanje javnim tvrtkama. Je li došlo vrijeme da izbacimo političare iz njih? Cenzura na Totalnom. Svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Nažalost, sustav u kojem izabrani političari dobijaju mandat koji im omogućuje ne samo da upravljaju primjerice gradskim proračunom, nego da kadroviraju i nadzorne odbore i uprave tvrtki u javnom vlasništvu, pokazao se kao vrlo loš. Nagomilani dugovi, ovisnost o proračunu, zapošljavanje podobnih, a ne sposobnih. U gradu Splitu samo jedna tvrtka u većinskom vlasništvu grada Splita ne upravlja se na taj način. Riječ je o nogometnom klubu Hajduk koji je u prvih 9 mjeseci ove godine prije plaćanja poreza i amortizacije u plusu više od 12 milijuna kuna. Većinu nadzornog odbora u tom klubu biraju članovi kluba na demokratskim izborima. Kako je uopće došlo do te ideje? Pa projekt je pokrenut, znači 2011. godine nakon što je klub došao do same propasti. Jednostavno više nije bilo izlaza, potreba je bila maknuti politiku iz kluba jer smo smatrali da jedinim demokratskim načinom biranja se mogu ostvariti u principu bolji rezultati. 2011. godine je pokrenut projekt gdje smo birali 7 od 9 članova nadzornog odbora. Na taj način uvedena je svojevrsna direktna demokracija u upravljanje klubom, kaže nam Roman Okolendić iz udruge Naš Hajduk. Rezultati u financijskom dijelu su jasni i kreću se nabolje. Ono što je važno spomenuti je to da udruga Naš Hajduk nije vlasnik gradskih dionica u Hajduku, niti ih je dobila besplatno. One su i dalje u vlasništvu grada. No, kakvi su financijski rezultati bili kada je politika postavljala svoje ljude u vodstvo kluba? Financijski pokazatelji prijašnjih uprava bili su apsolutno katastrofalni, jer kao što rekao prije, klub je dva puta doveden do bankrota. 2011. godine je krenuo taj nekakav pozitivan trend, nakon što su demokratski putem izbirani ljudi, znači van politike, koji su u principu ispunjavali uvjete natječaja koji su mogli prijaviti za članove nadzornog odbora. Financijski pokazatelji ove zadnje tri godine su izrazito dobri, znači u klubu vlada nekakva pozitivna atmosfera, čak i su se vratili, dio prijašnjih dugova se vratio, a pozitivna operativa je trenutno u plusu. Rekao je Kolendić. Cenzuru na Totalnom slušajte svake nedjelje u 9:10 i pišite nam na mail cenzura+@cenzura.hr. Cenzura na Totalnom. Svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Vraćamo se u emisiju Cenzura u kojoj se bavimo modelom upravljanja s tvrtkama u javnom vlasništvu. I dok u drugim tvrtkama koje većinom bilježe vrlo loše financijske rezultate upravljaju ljudi koje su postavili političari, kod Hajduka, koji je također u većinskom vlasništvu grada Splita, vodstvo kluba biraju članovi, a ne političari. Ususret tematskoj sjednici, koja je na rasporedu idućeg utorka, razgovaramo s Romanom Kolendićem iz udruge Naš Hajduk. To je bio i primarni cilj udruge Naš Hajduk, da se članovi kluba uključe što više u rad kluba i da u principu budu ti koji biraju ljude koji će voditi klub. Mi i dalje smatramo da je to jedini pravi način, jer politika se do sada pokazala neprihvatljiva, a članovi kojih je sve više i više, mislim današnje brojke govore da u ovoj godini imamo 11.000 članova registriranih i 6.300 pretplatnika, mislimo da za ovo vrijeme današnje su brojke apsolutno impresivne. Navijači koji su donedavno bili zainteresirani samo za izvedbe na terenu, tako su se opismenili financijski, jer su proučavali financijska izvješća kluba, ali sada bolje shvaćaju i koliko je važno da se poštuje demokratske procedure, a ne samo volja pojedinaca. Što u udruzi očekuju od tematske sjednice? Pa, dugoročni ciljevi udruge su bili već definirani 2011. godine, a to je demokratsko biranje članova nadzornog odbora, znači 7 od 9 članova nadzornog odbora, i stjecanje prava na otkup dionica, koji nam je primarni, kao drugi primarni cilj, i na tome i dalje radimo. Naš prijedlog ugovora koji ćemo predstaviti na gradskom vijeću je 25-godišnja koncesija na upravljačka prava, u smislu da sljedećih 25 godina maknemo politiku iz kluba i da imamo nekakav mir za sve buduće članove nadzornog odbora koji budu ispunjavali uvjete i koji se žele prijaviti za voditi tako uspješan klub. Ovakav put mogao bi biti pokazatelj za druge tvrtke u javnom vlasništvu.
na posljednjoj tematskoj sjednici u Gradskom vijeću, onoj o stanju u javnom prijevozniku prometu, također u većinskom vlasništvu grada Splita, mogli smo vidjeti da je ta tvrtka na rubu stečaja, odnosno bankrota. Od gotovo 800 zaposlenih, tek su dva inženjera, jedan prometa, a drugi elektrotehnike. Nije li vrijeme da se i u tim tvrtkama promijeni sustav političkog kadroviranja koji je doveo do vrlo loših rezultata? Ova emisija pripremljena je u okviru projekta Aktivno europsko građanstvo, što time dobivam, program Europa za građane kojeg financira Europska unija. Sadržaj emisije odgovornosti udruge Cenzura Plus, te ne odražava nužno gledišta Europske unije. Cenzuru na Totalnom slušajte svake nedjelje u 9.10 i pišite nam na mail cenzuraplus@cenzura.hr.